Evo sad smo u prvom satu prvog dana prve godine Change konferencije i tu je nekakvih 400 ljudi. Mislim da ono što smo htjeli postići sa konferencijom smo postigli, to da smo okupili na istom mjestu većinu enterprise software developera hrvatskih, to je nekakvih 400 ljudi u Zagrebu, je zaista veliki broj. S tim brojem mislim da smo zapravo napravili ono što smo htjeli i što je ideja ove konferencije, to je otvoriti prostor za diskusiju i za edukaciju koji je otvoren i inkluzivan za cijelu enterprise software development zajednicu. Znači, ideja je bila otvoriti prostor komunikacije, evo sad sa prvim satom vidimo da smo to i uspjeli. Do sada u Zagrebu nisu postojale konferencije ovog tipa, nije postojala konferencija koja se bavi enterprise software na taj način. Postojale su konferencije koje se bave nekim dijelovima enterprise software developmenta u smislu vertikalnom ili u smislu horizontalnom. Mi smo pokušali zaokružiti jednu široku sliku i mislim da smo to u tome uspjeli i značenje je upravo u tome, u toj širini i u toj otvorenosti. Mislim da je upravo u njenom imenu sažeta ideja njenog značenja za budućnost. Mi smo pokušali sa imenom Change označiti šta želimo postići, to je zabilježiti promjenu. Znači, mi želimo obilježiti promjenu koja se događa u IT sektoru, njenu brzinu, njenu dinamiku i naš lokalni odgovor na tu promjenu. Zato je ime Change i nadamo se da ćemo u budućnosti imati iza sebe nekoliko ovakvih uspješnih konferencija. Gledajući unatrag na njih, vidit ćemo kako se naša zajednica mijenja.